Nalazimo se na fešti fanatika evrovizijskih koji prate svaku moguću Euroviziju. Koliko je bilo do sada Eurovizije? 50, ovo je 51. Svake godine se oni sastaju po nekoliko puta. Dođu ljudi, evo vidite. Oni dođu. Ove godine u Grčkoj, kasnije negdje ima u Bezelu, negdje u Njemačkoj, ne znamo nigdje je to. Ne znamo ni mi. Nećemo ni doći, ali ne znamo. Ovo je pred zagrijavanje, dakle, pred Euroviziju.